sa PR listama ne žele poslati artikle, znači onaj pokušte tražimo ministarstvo od njih? Mislim, ja bih za početak rekla da, da je tu odgovornost isto tako na vladi. Sada ove neke naknadne prijetnje, molbe, akcije ne mogu nadoknaditi ono što su trebali raditi čitavu prošlu godinu i što su im trubile i udruge potrošača i oporba i mi u Saboru da trebaju raditi i crne liste i bijele liste i da se treba pratiti cijene i tako dalje. Dakle, svi ti propusti koji traju više od godinu dana ne mogu se nadoknaditi sada nekim pojedinim prijetnjama i mi na koncu i vidimo da su to sve prazne puške i da od toga neće biti ništa. Podsjetit ću premijera koji se voli hvaliti u posljednje vrijeme ulaskom u eurozonu, da smo sada ulaskom u eurozonu između ostalog crno na bijelo dobili da su hrvatske plaće najniže u toj istoj eurozoni, a bome za hrvatske cijene stojimo pri samom vrhu.